Dragi učenici, srdačno vas pozdravljam na početku još jedne lekcije iz hrvatskog jezika. U mjesečnoj temi Tradicija i običaj nalazi se naša današnja tema Lik u književnome dijelu, koju ćemo obraditi na ulomcima romana Psima ula zabranjen Melite Rundek. Ja sam Nikolina Nikolić, profesorica hrvatskog jezika. Danas ćete čitati i slušati tekst s razumijevanjem, objašnjavati vlastito razumijevanje teksta, izdvajati podatke iz pročitanoga, odnosno poslušanoga teksta, oblikovati bilješke o pročitanome tekstu, primjenjivati dosadašnja književno-teorijska znanja na novim primjerima, razmišljati i razgovarati o osobnim iskustvima, istraživati o razvoju i promjenama u osobinama lika i oblikovati bilješke u tablicu. Za praćenje video lekcije pripremite bilježnicu i olovku. Za početak vas molim, zatvorite oči i zamislite ljubičastog nilskog konja s dugom sjedom bradom. Utvrdimo stanje vaše mašte. Nacrtajte u bilježnicu onaj znak koji se odnosi na vas. Crveni znak, s lakoćom sam zamislila ili zamislio ljubičastog nilskog konja. Vaša mašta je odlično razvijena i dalje je njegujte. Žuti znak, bilo mi je malo teže, ali uspjela ili uspio sam zamisliti ljubičastog nilskog konja. Vaša mašta je razvijena, ali vježbajte je redovito. Plavi znak. Nisam uspjela ili uspio zamisliti ljubičastog nilskog konja u potpunosti. Vaša mašta nije u najboljoj formi. Ojačajte je. Zaustavite video lekciju i pročitajte ulomke iz romana Melite Rundek Psima ula zabranjen i upoznajte lik koji ćemo pratiti i analizirati. Uz pomoć prethodnog teksta razmislite, iznesite svoje mišljenje, istražite, imenujte i oprimjerite. Kad odgovorite na pojedino pitanje, usporedite svoje odgovore. Koje osjećaje i misli izaziva u vama lik tate? Objasnite svojim riječima kako se on osjeća i što misli o sebi. Izaziva osjećaj zabrinutosti, misli su mu crne, žalim ga jer se optužuje, teško mu je, osjeća se zbrkano. Osjeća se loše, muči ga njegovo ponašanje prema sinu, misli kako je najlošiji i najgrozniji otac. Kojim je stilskim postupcima prikazan? Imenujte ih s obzirom na pripovjedne tehnike, stilska izražajna sredstva te jezik i stil, to jest vrste rečenica po priopćajnoj svrsi, vrste i oblike riječi i uporabu humora. Pripovjedne tehnike koje ovdje prepoznajemo su opisivanje, na primjer kako je zapravo prijek i prijetvoran, pripovjedanje, razmišlja kako je jučer vikao, a stilska izražajna sredstva usporedba, potamnio u licu kao dimnjačar i metafora, crne misli ostavljaju crne tragove. Jezik i stil izmjenjuju se dulje i kraće upitne usklične izjavne rečenice. Pojavljuje se komparacija pridjeva kojima se naglašava tatina krivnja, grozan, grozni i najgrozniji, uporaba humora, crne misli, potamnio u licu kao dimnjačar, ne razmišlja o politici, diplomaciji i slično. Promotrite ponovno tekst i slijedite upute. Istražite, razmislite i iznesite svoje mišljenje, a potom usporedite svoje odgovore. Koji se likovi osim tate spominju u tekstu? Na koji su način povezani s njim? Što o njima saznajemo? Spominju se sin Tomica i pas. Tomica je dobio jedinicu iz lektire i tata je na njega vikao. Pas je neobičan kiše kad je u tatinoj blizini. Objasnite svoj doživljaj tatinoga osjećaja vlastite prašnjavosti.
Tata je čist izvana, ali osjeća se nekako prljavo i prašnjavo iznutra. Nije zadovoljan sobom, svojim ponašanjem i postupcima. Osjećate li se i vi katkad prašnjavima? Obrazložite. Možda je vaš odgovor sličan ovome. Kad se osjećam prašnjavom ili prašnjavim, to se događa kad što loše učinim, kad mi je zbog nečega žao, kad koga povrijedim, kad mi se nataloži više loših dijela. Mislite li da je tata doista takav kakvim samoga sebe predstavlja u svojim crnim mislima? Obrazložite. Možda mislite nešto slično ovome. Tata sigurno nije najlošiji i najgrozniji na svijetu jer razmišlja, preispituje se, žao mu je zbog nekih postupaka i želi ih popraviti. Pročitajte sljedeći ulomak. Zaustavite video lekciju dok ga ne pročitate. Obratite pozornost na tatine postupke. Promotrivši tekst, slijedite upute. Oprimjerite. Čime ovaj tekst pobuđuje? Radoznalost, napetost, čuđenje, te šaljivost, odnosno humorističnost. Radoznalost potiče pitanjima o tome gdje je tata, pitamo se zašto se skriva iza fikusa, zašto ga je strah biti u knjižnici, zašto ga je knjižničarka onako zaprepašteno pogledala. Napetost. Tata se osjeća strašno, kao da je u ratu okružen neprijateljima, a knjižničarkin pogled i uzvih, oh čovječe, itekako izazivaju napetost što će se dogoditi. Čuđenje. Tata se skriva u knjižnici iza fikusa i to je neobično. Uplašen je i neodlučan. Humorističnost. Postiže se odabirom riječi i rečenica koje stvaraju napetost i izazivaju smijeh. Naprimjer, pitanje o tome gdje je tata, odgovor da se skriva, pretjerani izrazi o tome da se osjeća kao u ratu među neprijateljima. Iznesite svoje mišljenje o tatinu ponašanju u knjižnici. Što iz njega zaključujete? Iz tatinog ponašanja zaključujemo da se u knjižnici ne osjeća dobro, da je ustrašen i nesiguran. Izdvojite motiv koji iskazuje njegove osjećaje dok se skriva u knjižnici. Iskažite svoje mišljenje o tom motivu prenesena značenja. Motiv koji iskazuje odraz njegovih osjećaja jest zrno prašine koje se uskomešalo. To zrno prašine nalazi se u njegovu karakteru, dakle to je nešto loše, nešto što ga muči, tišti, zbog čega se ne osjeća dobro. Iznesite svoj stav o reakciji gospođe knjižničarke. Izrazite svoje pretpostavke o razlozima takve reakcije. Reakcija gospođe knjižničarke vrlo je neobična i začuđujuća. Iznenadila se i zaprepastila ugledavši tatu. Možda ga otprije poznaje. Možda je na njemu vidjela nešto strašno. Razmislite i odgovorite na pitanja. Kako se vi osjećate u knjižnici? Navedite jednu svoju osobinu koju ste stekli čitanjem. Izaberite jedan lik koji vas je posebno oduševio. Što mislite o tvrdnji da knjige mogu promijeniti čovjeka? Kakvu ulogu ima knjižničar pri vašem odabiru knjiga i ostalim aktivnostima u knjižnici? Zabilježite svoje odgovore. Zaustavite video lekciju i pročitajte sljedeći ulomak. Promotrivši prethodni tekst, istražite, iznesite svoje mišljenje i obrazložite, a potom usporedite svoje odgovore. Koje osjećaje i reakcije izaziva prethodni tekst? Izaziva iznenađenje, čuđenje, zabrinutost, smijeh. Opišite kako zamišljate čovjeka koji nije jako dugo čitao. Ima pretjerano ozbiljno lice, bore između obrva, usnice izvijene prema dolje,
Pogled bez sjaja, taman i hladan, baš kao naš tata iz priče. Istražite kojim je stilskim izraženim sredstvima iskazan knjižničarkin doživljaj pogleda tko ne čita. Možemo ga pronaći u rečenici da i taj pogled bez zvijezda, taman i hladan kao polarna noć. Stilsko izraženo sredstvo metafora, pogled bez zvijezda, te usporedba taman i hladan kao polarna noć. Koje su posljedice tatina nečitanja? Obrazložite. Tata zbog nečitanja nema razvijenu maštu i ne može se igrati i zamišljati ono što ne postoji. Koju je dijagnozu knjižničarka postavila tati? Objasnite svojim riječima kako je doživljavate. O kakvom se nedostatku vitamina radi? Dijagnoza je poremećaj mašte zbog nedostatka vitamina, a vitamini su priče koje potiču i razvijaju maštu u djetinjstvu. Obrazložite svoj doživljaj lika gospođe knjižničarke. Gospođa knjižničarka jako voli knjige, zna zašto su one važne, prepoznaje ljude koji ne čitaju i zbog toga su zakinuti za maštovitost, pretjerano ozbiljni i nezadovoljni. Što izaziva smijeh u čitatelja? Smijeh izaziva usporedba nečitanja s teškom bolešću, način na koji knjižničarka postavlja dijagnozu i sl. Poslušajte sljedeći ulomak. I gospođa knjižničarka zagledala se u tatine oči. Duboko, duboko. I onda je ugledala. Iza tame polarne noći vidjela je malog dvogodišnjeg dječaka koji se ščučurio u krevetu i plače. Vidjela je dječaka koji čeka svoju priču za laku noć. Nježno se nasmiješila, ustala i primila tatu za ruku. Izvolite na dječji odjel, rekla je i pokazala tati put. Istražite u tekstu i iznesite svoje mišljenje. Jeste li očekivali ovakav rasplet događaja nakon tatinog dolaska u knjižnicu? Kako vas se dojmio? Izaziva tugu zbog malog dječaka koji mora zaspati bez priče za laku noć. Kako je knjižničarka reagirala kad je shvatila u čemu je tatin problem? Kamo ga je i zašto uputila? Objasnite svojim riječima. U knjižničarke se probudilo žaljenje i tuga zbog toga što tati nitko nije čitao dok je bio mali. Nježno mu je pokazala put na dječji odjel kako bi počeo čitati knjige koje je propustio. Mislite li da će tata poslušati gospođu knjižničarku? Pa saznajmo. Zaustavite lekciju i pročitajte tekst. Potom iznesite svoje mišljenje te usporedite svoje odgovore. Kako ste doživjeli tatin susret s knjigama, to jest bajkama? Bilo je dirljivo jer tata plače, smije se, navija, strepi za junake. Objasnite kako gospođa knjižničarka objašnjava čitateljev plač za junacima. Plačući za junacima isplakujemo i svoju tugu i svu tugu svijeta. Znači da tako jačamo, to je način da prevladavamo teškoće, probleme, prepreke, ono što nas žalosti. Plačete li i vi katkad zbog junaka u pričama? Ubuduće nemojte se ustručavati, može djelovati iscjeliteljski. Što saznajemo o tatinu djetinjstvu? Mislite li da netko komu nisu čitali bajke nije mogao imati sretno djetinjstvo? Obrazložite svoje mišljenje. Nije dovoljno imati ono materijalno,
Djetetu je važno pružiti i duhovnu hranu, a to su u djetinjstvu priče i bajke. One razvijaju maštu, ali i pomažu djeci kako bi se nosila s teškoćama i preprekama, kao i junaci u bajkama. Pročitajte sljedeći ulomak. Zaustavite video lekciju dok ga čitate. Promotrite tekst i iznesite svoje mišljenje te usporedite odgovore. Izrazite doživljaj ovoga dijela teksta. Izaziva sreću, veselje, olakšanje. Kakvog je tata raspoloženja? Čime to iskazuje? Tata je vedroga, veseloga raspoloženja. Smiješi se i glasno se smije. Čime je izazvana tatina nagla promjena raspoloženja i ponašanja? Tata je zavolio ono što prije nije volio, kao što su zvijezde, i napokon je mogao maštati. Objasnite kako doživljavate rečenicu "čini se da se sa zvijezdama i večerima pomirio". Tata nije volio sanjarenje, gledanje u zvijezde, maštanje i igranje. Bio je vrlo realan i čvrsto na zemlji, a sada je shvatio da ga to veseli i ispunjava. Odlučite se i obrazložite. Koja tatina strana izaziva više simpatije? Ona ozbiljna ili ova gdje je zanesen i pun mašte? Zaustavite video lekciju i nastavite s čitanjem. Posebno obratite pozornost na promjenu u ponašanju lika. Promotrite tekst, razmislite i iznesite svoje mišljenje. Iznesite svoj doživljaj ulomka. Izaziva iznenađenje, sreću, smijeh. Kako gospođa knjižničarka objašnjava hrpu prašine na podu dječjeg odjela? Objasnite svoj doživljaj toga pojma. Gospođa knjižničarka je objašnjava kao prašinu koja je spala s tatina karaktera, to je sprljavštinu koju je tata sasuo sa sebe i tako očistio svoj karakter, riješio se osobina koje su ga opterećivale, koje su mu bile teret. Što, odnosno koga je tata zapravo pronašao? Obrazložite. Tata je zapravo pronašao sebe. Napokon je shvatio što ga je mučilo, nadoknadio je ono što mu je nedostajalo da bi bio sretan, maštovit, zaigran i iskren. Razmislite, pronađe li svaki čovjek sebe tijekom svog života? Iskažite svoje mišljenje o tome u nekoliko rečenica. Opišite mamin doživljaj tatine promjene. Obrazložite značenje pridjeva bogat koji mu je pridala. Što je tatu tako obogatilo? Mami se tata još više svidio nego prije jer joj se činio bogatim i neodoljivim. Pridjev bogat ovdje ne znači materijalno bogatstvo, već bogatstvo duše. U tome mu je pomoglo čitanje koje obogaćuje čovjeka. Razmislite, istražite i usustavite. Navedite izraze koji predočuju tatine vanjske i unutarnje osobine, te one koje prikazuju odnos lika prema sebi i drugima. Zapišite ih u tablicu u pripadajući stupac. Pratite promjene u izgledu i ponašanju lika od prvog do posljednjeg ulomka, te uočite promjene koje doživljava. Usporedite svoje odgovore. Možda ste napisali osobine slične ovima. Vanjski izgled, crnu licu, pretjerano ozbiljno lice, taman i hladan pogled, bore između obrva, usnice izvijene prema dolje, a kasnije osmjehuje se, nasmijan i neodoljiv. Unutarnje osobine koje obuhvaćaju razmišljanja i osjećaje, crne misli, okrivljuje se, osjeća se prašnjavo, prestrašen, zabrinut, osjeća se opkoljenim, tužan i plačljiv,
osjećajan, sretan, maštovit, zadovoljan i obogaćen duhovno. Postupci, odnos prema sebi i drugima. Viče na Tomicu, izriče zabrane sinu, prijetvoran, odnosno neiskrenog ponašanja, prijek, nagao, odnosno strog, donosi odluke, odgovoran i pronašao je samoga sebe. Dragi učenici, procijenite svoj rad i kako je tekst utjecao na vas. Označite tvrdnju emotikonom po izboru. Izaberite jedan od zadataka za samostalan rad. Preporučujem vam svakako cjelovito čitanje romana Psima ula zabranjen. Upoznat ćete i ostale zanimljive likove i događaje i uživati. Možda iz vašeg karaktera padne koja mrvica prašine. Prvi zadatak. Oblikujte dva stupca, takozvani dvostruki dnevnik. U prvom stupcu navedite događaje, likove, misli, postupke ili bilo što drugo što ste zamijetili da ima sličnosti s vašim životom, a nalazi se u ulomcima romana Psima ula zabranjen. U drugom stupcu navedite primjer iz vlastita života. Drugi zadatak. Zamislite lik prašnjavog tate i tate bez prašine te ih nacrtajte. Napravite izložbu u virtualnoj učionici. Dragi učenici, lijepo vas pozdravljam do nekog idućeg susreta. Doviđenja!